Ja vas srdačno pozdravljam u ime Hrvatskih suverenista i zahvaljujem se što ste se odazvali ovoj konferenciji za medije, a vezano za današnju odluku vlade Republike Hrvatske kojom će proglasiti kraj pandemije COVID-19 na području Republike Hrvatske. Borba protiv COVID-19 obilježila je prvenstveno globalističke stavove vlade Republike Hrvatske koja se u ove 3 godine vodila prvenstveno mišljenjem velikih sila bez ikakvog vlastitog stava, bez ikakvog vlastitog stajališta ili izdvojenog mišljenja. Ono što je najgore, sve te odluke koje su donesene u zadnje 3 godine su prvenstveno utjecale u gospodarskom smislu na Republiku Hrvatsku, utjecali su u financijskom smislu na brojne gubitke i utjecali su, ono što je jako bitno, na mentalno zdravlje ljudi. Famozni stožer civilne zaštite koji je u ove 3 godine bio alfa i omega se sastoji od 27 članova. Od toga svega 2 liječnika. Taj stožer je do današnjeg dana donio čak 496 raznih odluka kojima su pokušali onemogućiti kretanje građana na ovaj ili na onaj način, suzbiti brojne ljudske slobode, a sve pod plaštom zaštite daljnjeg širenja virusa. Te brojne odluke su prvenstveno često bile politički motivirane. Prve odluke su bile donesene nakon prvog kruga unutarstranačkih izbora u HDZ-u. Do tada ona famozna rečenica zdravlje nacije na prvom mjestu nije bilo bitno. Osim toga, brojne odluke nisu imale uporište u zdravom razumu. Nisu bile uopće medicinski opravdane. Recimo, odluka o zabrani okupljanja 3 ili više ljudi. Odluka da djeca unutar škole se ne smiju družiti ako su iz različitih razreda, istovremeno ta djeca istim autobusom putuju 45 minuta u školu. Odluka da djeca tijekom školske pauze od 5 minuta moraju nositi maske, a tijekom nastavnog sata od 45 minuta ne moraju nositi maske. Da ne pričamo o suludim odlukama, da svi oni koji su bili cijepljeni se mogu slobodno kretati, da ne mogu prenositi virus, što se pokazao kao jedna velika laž, a s druge strane, svi oni koji su necijepljeni su se morali svaka 3 dana testirati. Moram također spomenuti da prvenstveno članovi stožera se nisu držali svojih odluka, pa smo tako vidjeli ministra Božinovića u Spaladium Areni, svega 20 cm udaljen od svojih najbližih suradnika, bez maske na licu. Vidjeli smo ministra Beroša kod urara, bez maske na licu, kako on kaže, kad je ispijao vodu i slično. Također, ono što je jako bitno, Hrvatska je upravo zbog ove globalističke politike naručila čak 20 milijuna doza cjepiva, što znači da bi se svaki stanovnik Hrvatske punoljetan trebao cijepiti čak 6 puta. Ni dan danas ne znamo koja je vrijednost tih cjepiva. Procjenjuje se da je to negdje oko 300 milijuna eura minimalno. Ono što znamo da je po priznanju samog Krunoslava Capaka do sada uništeno 2 milijuna doza cjepiva i donirano 4 milijuna doza cjepiva, što znači da je Hrvatska bacila 6 milijuna doza cjepiva i po nekim procjenama se radi o nekih 100 milijuna eura, odnosno 1 milijardu kuna. Hoće li vlada Republike Hrvatske odgovarati za nesavjesno poslovanje i vođenje državnih financija? Znate što se moglo napraviti za 100 milijardi kuna? Koliko se poticaja moglo dati obrtnicima i poljoprivrednicima u doba ove COVID pandemije? Koliko demografskih mjera se moglo ostvariti u zadnjih nekoliko godina? 100 milijardi kuna su bacili u vjetar i očekujemo politički odgovor samog premijera, hoće li itko odgovarati za suludo trošenje državnog, odnosno našeg novca. Također, ono što je najgore, upravo kroz svoju kampanju Misli na druge, cijepi se, su strašili hrvatske građane. Na kraju se pokazalo, što su priznali i čelni ljudi Pfizera, da cjepivo nikad nije bilo testirano na daljnje širenje virusa, te da i oni koji su se cijepili sa 2 doze ili čak sa booster dozom su isto tako mogli oboljeti, isto tako mogli prenositi virus kao i recimo mi necijepljeni. I
Tko je na kraju tu kriv? Mi koji smo cijelo vrijeme upozoravali i koji smo upravo ovdje u Hrvatskom saboru u ime kluba Hrvatskih suverenista zatražili izmjene zakona, gdje smo tražili da sve odluke tog političkog stožara mora potvrditi Hrvatski sabor, ili oni koji su slijepo vjerovali Ursuli von der Leyen i Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. I sad se pitam, tko je ravnozemljaš? Oni koji su suludo potrošili gotovo milijardu kuna hrvatskog novca, ili mi koji smo upozoravali da to cjepivo očigledno nema nikakvog efekta i da služi samo za bogaćenje farmaceutske industrije i za daljnje plašenje naroda? Očekujem da će danas premijer dati neke odgovore na katastrofalnu politiku borbe protiv COVID-19 koja je Hrvatsku nazadila u svakom pogledu, kao što sam već na početku rekao, financijskom, gospodarskom, ali ono što je najbitnije čak u zdravstvenom pogledu, jer posljedice takvog famoznog vođenja i zatvaranja i plašenja ljudi će se prvenstveno vidjeti u sljedećih nekoliko godina u mentalnom zdravlju hrvatskih građana. Evo, ja vam se zahvaljujem i kolegici, ako ima što za reći.